Općina Križ pristupila je uređenju stepenica kroz park u samom centru Križa. Naime, stare stepenice bile su u ruševnom stanju. Pojedini dijelovi su bili odlomljeni u potpunosti i predstavljali su opasnost. Općina Križ pristupila je u kontakt s nadležnim institucijama, te se krenulo s radovima u ovom ljetnom periodu, kada nema mnogo građana. Možemo reći da u ovom kulturno-povijesnoj cjelini, koja je inače zaštićena od Ministarstva kulture i od kojih smo dobili suglasnost za jedan ovakav zahvat, dakle smo krenuli u izvođenje radova, radova koji predviđaju dakle novo stepenište, nova gazišta sa novom led rasvjetom, tako da je to na neki način zahvat koji podrazumijeva i ono tradicionalno kako su stepenice u izvornom obliku izgledali, ali jedan novi na neki način duh i vizura sa to novom rasvjetom. Projekt koji osim stepeništa podrazumijeva ugradnju novih klupa, novih koševa, tako da cijeli zahvat bi trebao iznositi negdje otprilike 250.000 kuna sa PDV-om. Završetak radova očekuje se početkom rujna, te će građani povodom blagdana zaštitnika župe, blagdan uzvišenja Svetog Križa, ujedno i dana općine Križ, uživati u šetnji istima.